Novi trofej, super sport Hrvatskog nogometnog kupa, povijesno finale UEFA Youth League, rekordan broj članova u povijesti kluba, uz najveći izlazni transfer u više od 112 godina postojanja, zasigurno su obilježili dinamičnu 2023. godinu Hrvatskog nogometnog kluba Hajduk. Luke Guškovića u engleski Tottenham. Podignuta je razina kontinuiranog dobrog rada na digitalizaciji, prikupljanju i sistematizaciji podataka uz korištenje moderne tehnologije s ciljem usavršavanja tehničkih i motoričkih sposobnosti igrača unutar akademije. Imala dodatnu težinu. I to zbog promjena u propozicijama natjecanja, europskih natjecanja. Liga prvaka sa iduće sezone igra u drugačijem formatu. Značajno su podignuti nagradni fondovi i prvako je značajan olakšan ulazak u bilo koju grupnu fazu europskih natjecanja. Dakle, uprava jasno iskomunicirala se ove ciljeve i raspolagala sa primjerenim budžetom za njihovo osvajanje. Svi ćemo se složiti, uprava je imala sve predispozicije za uspješnu sezonu. A dobili smo sezonu propuštenih prilika. Dok Hajduk ima najveći budžet u povijesti, konkurencija svoje budžete smanjuje. Dok konkurencija prosipa bodove, Hajduk je prosipao još više. Hajduk je u jednom trenutku imao mogućnost otići na dvoznamenkastu prednost u odnosu na svoje konkurente, a sezonu je završio sa dvoznamenkastim zaostatkom za prvaka. Što se mog osobnog stava tiče, razumijem frustracije i vjerujem da i nadzorni odbor i uprava su vrlo svjesni da razina kritike i frustracija je zapravo najveći komponent. Prije 5-6 godina ovako ne bi razgovarali, ne bi bili ovako frustrirani, ne bi gledali što smo sve gledali do kraja sezone, a to znači da jednostavno razlog jer smo osjetili da može. Klub se diga na svim razinama, ali sportski rezultat nije to upratio. Vjerujem da ćete svi kao i dosad nastaviti raditi u interesu Hajduka i boriti se da ovaj klub dođe tamo gdje mu je mjesto. To je na čelo ove lige, a onda kasnije na europsku scenu. Tako da ove kritike, ova ljutnja svih nas, i s obzirom na ovo izvješće za kraj 2023. gdje smo bili na jednoj prilično lijepoj poziciji, rezultacija da